Nije prošlo niti 4 dana od posljednjeg prosvjeda, a već je Bandićeva gradska politika izvukla nove Zagrepčane na ulice. Ovog puta se 200-tinjak sindikalnih povjerenika okupilo ispred poglavarstva kako bi gradonačelniku Milanu Bandiću poručili što misle o odluci poskupljenja komunalija, vode, čistoće, javnog prijevoza i parkiranja. Hoćemo li mu poručiti da mora vratiti cijene? Gradonačelniče, ako ne vratiš cijene, očekuj snažne sindikalne pritiske. I dok je trajala sjednica gradske skupštine, sindikati su Bandiću glasno poručili da mora vratiti cijene na staro te da neće seliti iz Zagreba. Svima vam zahvaljujem da ste došli pokazati da više ne pristajemo da nas se ignorira. Svima vam zahvaljujem da smo podigli svoj glas i da javno poručujemo. Želimo živjeti u Zagrebu, želimo pristojno živjeti u Zagrebu i ne namjeravamo iseliti iz Zagreba samo zato što nismo u stanju plaćati zagrebačke troškove života. Povjerenica sindikata i Jagoda Milidrag Šmit je najavila sastanak s predsjednicom gradske skupštine Tatjanom Holjevac kako bi razgovarali o ovom problemu. Trenutačno dogovoreno je da idemo na razgovor sa predsjednicom Skupštine grada i da problematiziramo kvalitetu socijalnog dijaloga u gradu Zagrebu. Mislimo da Zagreb ne samo da može, nego da i treba puno bolje.